Dvomjesečni Manuel je u majčinim rukama, a Jakov je u bolnici zbog manjih stomačnih tegoba. I za mlade, 17-godišnje majke kojoj je prije 8 godina dijagnosticirana akutna leukemija, nekoliko je ciklusa kemoterapija, bila je na presađivanju koštane srži, a dobila je jasmu. I sad je kao, nije još dobro, ali bit će valda. Prije nepuna dva mjeseca rodila je blizance Jakova i Manuela. Kaže, kada je otkrila da je trudna, već ju je otac Beba napustio i bio pred vjenčanjem s drugom ženom. Liječnici su je upozoravali da su trudnoća i porod rizik za njezino leukemijom ispačeno tijelo. Ona su rekli da idem pobaciti, ja nisam tela pobaciti, sam rekla ako ja ću umrijeti, bar će moja djeca ostati živa a sada su tu i ona i njezina dva sina. No dok je bila trudna, nadležne su je službe objasnile da je sada zdrava i da više nema pravo na invalidninu, tako da će živjeti od 400 kuna socijalne pomoći i mogućeg dječjeg doplatka. Treba mi pelene, treba mi baby meal. što možemo i pomoći odjeća i to. Mlada majka s dva sina živi sa svojom majkom i još četvoro se stara i braće u kući bez vode, bez struje, bez grijanja. Ko može da mi pomogne, ja bi bila zahvalna, puno im hvala svima ko može. Nedavno je Rotari klub Velike Gorice prikupio i mladoj samohranoj majci predao humanitarnu pomoć, a građane sada u akciju poziva i odjel za prehranu kliničkog bolničkog centra Osijek, čiji su djelatnici prikupili odjeću, igračke, dječja kolica, krevetići i druge stvari potrebne majci i bebama za svakodnevni život, što će je predati u subotu. Svi koji mogu nešto darovati Dušanki i njezinim sinovima mogu to odnijeti u Vardarac, u Ružinu ulicu, broj 20.